Epidemiološke mjere jasne, kristalno i trebali bi važiti za sve. Dakle, nekako mjesto nekonzistentnom ponašanju i neujednačenoj praksi nema. Dakle, epidemiološke mjere moraju važiti za sve i one su tu da nas spriječe od... Dobro, ali je li u tom kontekstu u redu da onda gospođa Markotić bude prisutna na događaju gdje je više od 25 ljudi? Je li to, kakva je to poruka? Stvarno vam ne znam reći kakva je jučer epidemiološka situacija bila. Ali imamo činjenicu da može biti 25, a bude daleko više od 25. Nije li to već dovoljni kriterij da se nešto nije poštivalo, odnosno da se nisu poštivale mjere koje su propisane? Pa mjere su tu, propisane su, vrlo su jasne. Ukoliko nije zatraženo nekako posebno dopuštenje od određenih županijskih stožera, mislim da bi se svi skupa trebali pridržavati tog ograničenja. I gospođa Markotić. Svi, dakle, svi bez iznimke. Svi smo jednaki, i vi, i mi, ministri, dakle, svi smo apsolutno jednaki i moramo se pridržavati mjera. Dakle, ono što ne znam, da li je za taj događaj jučer neko zatražio dopuštenje, da li su određene epidemiološke mjere za taj događaj ili nisu. To je po meni osnovno pitanje, jer mi smo u više navrata tu jedni s drugima razgovarali o tome i rekli smo da se za mnoga događanja može propisati epidemiološki okvir koji, dakle, onaj rizik širenja zaraze smanjuje na najmanju moguću mjeru i tada stvari mogu funkcionirati. Sve ostalo po meni nije prihvatljivo, odnosno moramo se svi pridržavati epidemioloških mjera. Svjetska zdravstvena organizacija jednostavno rekla da misli da je ovo cjepivo AstraZenecino, dakle sigurno u svim i učinkovito u svim dobnim skupinama. Isto tako jedan novi element je da je Hrvatska liječnička komora kao i udruge liječnika da su se također izjasnili da smatraju da ovo cjepivo priječi najteže oblike bolesti kao i smrtni ishod, što je nama svima najvažnije. Dakle, umirovljenicima smo rekli da od početka izrade plana i programa cijepljenja smo usmjereni na najrizičnije i vulnerabilnije skupine, prema tome naši stariji su nam apsolutno prioritet i u tom smislu sigurno kao vlada ne bi napravili neki korak da njima ne pružimo sigurnost na neki način, a to je u ovom trenutku cijepljenje. Isto tako smo rekli da svi oni koji propagiraju drugačije na neki način moraju biti svjesni da snose rizik krive poruke koja može nekog u konačnici koštati života. Prema tome, isto tako smo im naveli našu komunikaciju sa Europskom komisijom kao i direktno sa proizvođačima AstraZenecom da smo detektirali uzrok tog europskog ponašanja, a to je nedostatan broj starijih u određenim kliničkim ispitivanjima. Oni su nam objasnili tu činjenicu, probali objasniti, elementom da je samo kliničko istraživanje dizajnirano na Oxfordu u trenutku kad epidemija još nije bila rasplamsana, te kao i uvijek u tim ispitivanjima prvenstveno su se bazirali na mlađe zdrave osobe, jer je rizik nuspojava i ostalih komplikacija u toj dobi najmanji.